Poštovani gledatelji, dobra večer. Iz sadržaja dnevnika između ostalog izdvajamo. U iščekivanju nastavka pregovora oko izmjena izbornog zakona, istražili smo koliko je realna opcija odgode izbora koja se sve češće spominje u javnosti. Željana Zovko pozvala visokog predstavnika Europske unije za vanjsku i sigurnosnu politiku Josepha Borrella da vrati Dejtonsko-Pariški mirovni sporazum njegovim temeljima. Hrvatima odgovara svaki model uređenja Bosne i Hercegovine, gdje će kao konstitutivni narod biti ravnopravni s ostala dva naroda, poručio akademik Božo Žepić. U Bosni i Hercegovini u posljednja 24 sata zabilježen 861 novi slučaj zaraze, preminuo 31 pacijent. U sklopu programa obilježavanja Dana grada u Ljubuškom održan koncert učenika glazbene škole. U iščekivanju najavljenog nastavka pregovora oko izmjena izbornog zakona, u javnosti se sve češće može čuti pojam odgode izbora. Je li takvo što realno i na koje se vremensko razdoblje izbori mogu odgoditi, provjeruje kolega Tihomir Šutalo. Uoči početka prošlotjednih pregovora kao opciju odgađanja izbora, prvi je spomenuo lider SDA Bakir Izetbegović. Moguće da budu pomjereni izbori, ali mislim da će se jednostavno tragati za rješenjem dok ona ne bude pronađena. Da bi do odgode izbora moglo doći, najavio je lider srpske opozicije Mirko Šarović. U maju, ukoliko ne bude budžeta, Centralna izborna komisija će da prolongira neki 15 pa 30 dana raspisivanja izbora, kao što je to bilo za lokalne izbore. Ukoliko ponovo i u tom roku ne bude obezbjeđenih sredstava kroz budžet, onda izbora neće biti. Eto, to su mogućnosti kako izbora i pored, rekao bih, ove zakonske, jasne zakonske mogućnosti, ne mora da bude u oktobru mjesecu i kako mogu da se prolongiraju za neko drugo vrijeme. Ja čak mislim i uvjeren sam da ima ozbiljnih razmišljanja da se to desi. Izborni zakon je jasan i poznaje točne termine u slučaju odgađanja izbora. U članku 14.2. izbornog zakona stoji da se odgođeni izbori vrše ako u nekoj izbornoj jedinici ili biračkom mjestu glasanje nije obavljeno onog dana kad je određen za glasanje. I odgođene izbore raspisuje izborna komisija, to je izborno povjerenstvo Bosne i Hercegovine, pri čemu u trećem stavku stoji da odgođeni izbori u pravilu se provode u roku od 7 dana, a najkasnije 30 dana od dana koji je određen za glasanje na redovnim izborima. To je ono što stoji u zakonu. Tako da je mogućno jedno odgađanje od 30 dana, kako smo imali recimo u slučaju lokalnih izbora 2020. godine, ali znamo također da uprkos takvog slova zakona su izbori u gradu Mostaru još više odgođeni. Znamo koliko dugo nisu provođeni i onda su na kraju kad su provedeni, oni bili provedeni odvojeno od izbora u svim ostalim jedinicama lokalne samouprave. Postavlja se pitanje što bi se moglo dogoditi ako dođe do dogovora o izmjenama izbornog zakona, a istekne mandat zastupnicima u državnom parlamentu. Posle isticanja mandata mislim da ne bi bilo nijakoj način celishodno, bilo bi naravno protivzakonito da se tada usvajaju u parlamentarnoj skupštini izmjene izbornog zakona, ali tu bi onda mogao dođe, opet ponavljam, do izražaja visoki predstavnik, kao rezultat jednog širokog konsenzusa, ali nismo blizu tako toliko 10. mjeseca. Mislim da bi oslanjanje na takvu varijantu bio samo izgovor onim snagama koje učestvuju u pregovorima, ako nisu eventualno dovoljno iskrene. Ukoliko pregovaraju, ukoliko samo simuliraju pregovore, a žele faktički da do rješenja ne dođe. Koji će stav hrvatska politika zauzeti bit će poznato nakon zasjedanja Hrvatskog narodnog sabora, koji će se održati u subotu 19. veljače. Zastupnica u Europskom parlamentu Željana Zovko pozvala je visokog predstavnika Europske unije za vanjsku i sigurnosnu politiku Josepha Borrella da vrati Dejtonsko-Pariški mirovni sporazum njegovim temeljima. Naglasila je kako sva tri naroda moraju imati udio u Bosni i Hercegovini. Pozdravljam nedavni Borrellov telefonski razgovor s trojicom čelnika u Bosni i Hercegovini, Miloradom Dodikom, Bakirom Izetbegovićem i Draganom Čovićem u pokušaju pronalaženja rješenja za trenutačnu političku i institucionalnu krizu u ovoj državi Zapadnog Balkana. Republika Hrvatska ima ključnu ulogu kao zemlja koja graniči s Bosnom i Hercegovinom. Ovo je naše pitanje mira i stabilnosti. Kako bi se stvari popravili, kako bismo imali nepristran pristup ovom problemu,
problemu, gospodine visoki predstavniče, morate konačno vratiti Dejtonsko-Pariški mirovni sporazum njegovim temeljima. Sva tri naroda moraju imati udio u Bosni i Hercegovini. Naglašavam hitnost situacije, jer dok razrješavamo krizu u Ukrajini, dogodit će se još jedna kriza ako ne preuzmete svoju odgovornost. Hrvatima odgovara svaki model uređenja Bosne i Hercegovine, gdje će kao konstitutivni narod biti ravnopravni s ostala dva naroda, kazao je akademik Božo Žepić, koji je održao predavanje na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Mostaru. Istaknuto je kako su situaciji u kojoj se nalaze Hrvati pridonijeli i visoki predstavnici, koji su puno toga uradili na štetu ovog naroda u Bosni i Hercegovini. Društvena kriza, hrvatsko pitanje i relevantni modeli buduće ustavne reforme teme su koje akademik Božo Žepić obrađuje kroz svoje knjige i o kojima je danas govorio na svom predavanju na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Mostaru. Prvo, što je to hrvatsko pitanje, a onda i koji je način njegovog rješavanja, je li ono samo naše ili ono i drugih naroda i države Bosne i Hercegovine, napokon koji su to relevantni modeli koji se uopće u znanosti nude za rješenje novog ustavnog uređenja Bosne i Hercegovine, pri čemu sam ja naglasio da Hrvatima odgovara svaki model u kojem će biti jednakopravni s druga dva naroda. Rješenje Bosne i Hercegovine prihvatljivo za sve strane je teško postići, ali je moguće i ono je nužno, kazao je akademik. Kombiniranjem različitih modela i uključivanjem akademske zajednice, to znači i akademija i sveučilišta, a onda politike i parlamentarne skupštine, da se nađe zajedničko rješenje, pri čemu bi znanost pomogla iznalaženju tog kompromisnog rješenja. Ako toga nema, onda je ovo upitna država i pitanje je dokle će moći ovako opstojati. Ovoj situaciji u kojoj se Hrvati nalaze pridonijeli su i visoki predstavnici koji su puno toga uradili na štetu ovog konstitutivnog naroda u BiH, kazao je Franjo Ljubić, član Akademije za znanost i umjetnost u BiH. Siguran sam i znam osobno da je to počelo sa gospodinom Košnikom, koji je bio ovdje upravitelj u Mostaru, koji je umjesto mjesta koji je počeo prekrajati Dejtonski sporazum, uveo je u Mostar takozvanu središnju zonu umjesto šest općina koliko je bilo predviđeno Dejtonskim sporazumom i nametnuo je statut grada i tako onemogućio da Hrvati u Bosni, da Hrvati u Mostaru imaju većinu kao što su imali, a da je to dobro, mogli su primijeniti u svim gradima, u svim sredinama u Bosni i Hercegovini, nisu nigdje samo u Mostaru, tako da su uskratili to pravo. Akademsku tribinu organizirala je Hrvatska akademija za znanost i umjetnost u BiH, koja stalno upozorava da se izmjenama izbornog zakona prestane s preglasavanjem Hrvata i tako spriječi dominaciju brojnijih naroda i da se zemlja preustroji po uzoru na Švicarsku i Belgiju. Ako Bošnjaci nastave s politikom zavlačenja, hrvatski narod ima se čemu vratiti, poručio je u sinoćnjem Kompasu jedan od utemeljitelja Hrvatskog narodnog sabora, profesor Marko Tokić. A sada bi nas htjeli očerupati kao da smo podstanari u vlastitoj kući. Ako se ne može naprijed, mi se imamo čemu vratiti. Kazali ste to na jednoj od sjednica Hrvatskog narodnog sabora. Može li se naprijed, ima li naprijed u ovim pregovorima? Pa kad vam ne daju naprijed, onda u nas u narodu kažu stupče. Sad to je jedan stari izraz. Znači, ne smiješ se prepustiti i odustati, nego makar umjesto nastojati. I mi već 20 i nešto godina umjesto nastojimo, jer očito nam ne daju naprijed. Ovo što sam rekao da se imamo kamo vratiti, to jest da je hrvatski narod o sebi znao odlučivati u mnogo složenijim okolnostima. Treba se prisjetiti, je li, datuma 18. 11. i pada Vukovara i pokolja u Škabrnji i kada je zbilja prijetila kataklizma i apokalipsa hrvatskoga naroda i kada je poraz hrvatskih vojnih snaga ili
Hrvatskog oružanog otpora bio gotovo izvjestan, da je bilo 30-ak ljudi Hrvata u Bosni i Hercegovini koji su se na taj dan okupili i rekli da će se oni suprotstaviti i da neće pristati na poraz. Tako vjerujem da u hrvatskom narodu još uvijek ima energije, da hrvatski narod nije rekao zadnju riječ i da ono što smo unijeli u Washington i Dayton nije baš tako malo. Unijeli smo ne samo odluku o uspostavi Hrvatske zajednice Herceg Bosne i Hrvatske Republike Herceg Bosne, nego i svoje mrtve, ranjene, pobjede i poraze u prošlom ratu u Bosni i Hercegovini. I kada se o tome govori, onda treba znati da ovo što danas živimo ima veoma visoku cijenu. Tužiteljstvo Bosne i Hercegovine formiralo je predmet zbog skupova u Bužimu na kojima se marširalo u maskirnim uniformama uz povike Allahu Ekber. Formiran je predmet koji je u izradi u tužiteljstvu Bosne i Hercegovine i obavljaju se provjere. Nakon toga bit će donesena tužiteljska odluka, navedeno je iz tužiteljstva Bosne i Hercegovine. Prijava se odnosi na skup u Bužimu koji je održan prošlog mjeseca u povodu 29 godina vojne akcije Munja 93. Tijekom obilježavanja bivši borci 105. Bužimske brigade te brojni članovi njihovih obitelji i stanovnici ovog područja marširali su u maskiranim odorama noseći zastave Bužimske brigade i Republike Bosne i Hercegovine te uzvikivali Allahu Ekber, što je objavljeno na društvenim mrežama. Zbog ovog skupa reagirali su hrvatski i srpski dužnosnici pozivajući pravosuđe da sankcionira aktere koji uznemiruju bosansko-hercegovačku javnost. Jedna osoba je ozlijeđena u velikom požaru koji je danas oko 13 sati izbio na autobusnom kolodvoru u Sarajevu. Do požara je najvjerojatnije došlo zbog eksplozije plinske boce, no točan uzrok bit će poznat nakon policijskog uviđaja. Sudeći prema snimkama, u plamenu je uništen cijeli red objekata u sklopu kolodvora gdje se nalaze prodavnica, kladionica i restoran brze hrane. U Bosni i Hercegovini u posljednja 24 sata prijavljena je 861 novozaražena osoba. U istom razdoblju od posljedica koronavirusa preminuo je 31 pacijent. U protekla 24 sata Zavodu za javno zdravstvo Federacije prijavljena su ukupno 2222 uzorka, od kojih je 700 pozitivno na koronavirus. Novi slučajevi registrirani su u svim županijama, dok je na području Federacije prijavljeno 20 smrtnih ishoda. U Mostarskoj COVID bolnici u protekla 24 sata nije bilo smrtnih slučajeva. Na bolničkom liječenju trenutačno je 61 bolesnik, od kojih je 5 na invazivnoj, 3 na neinvazivnoj mehaničkoj ventilaciji, a ostali su klinički stabilno. U Zavodu za mikrobiologiju i molekularnu dijagnostiku SKB-a Mostar testirano je 509 uzoraka, a u Hercegovačko-neretvanskoj županiji pozitivnih je 148. Od posljednjeg izvješća o epidemiološkoj situaciji u Republici Srpskoj u posljednja 24 sata izvršeno je testiranje 531 laboratorijskog uzorka, a koronavirus je potvrđen kod 136 osoba. U posljednja 24 sata Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske prijavljeno je 10 smrtnih slučajeva. U distriktu Brčko danas je potvrđeno 25 novih slučajeva zaraze uz jedan smrtni ishod. U Sarajevu je održana sjednica Mreže za javne financije Saveza općina i gradova Federacije BiH. U fokusu sastanka bilo je sagledavanje trenutačne financijske pozicije općina i gradova u svjetlu početka procesa izrade novog propisa o pripadnosti i raspodjeli javnih prihoda u Federaciji. Razmatrane su i druge aktualne teme značajne za jedinice lokalne samouprave. Mreža za javne financije, konzultacijsko i savjetodavno tijelo u okviru Saveza općina i gradova Federacije BiH, koju čini 80 pomoćnika, načelnika, odnosno gradonačelnika iz oblasti financija.
Cilj je jačati financijske pozicije jedinica lokalne samouprave kao i međusobnu suradnju članova. Na čelu ovoga tijela je pomoćnik načelnika za financije općine Prozorama Josip Juričić. Rekao bih kako je snaga lokalne samouprave veoma velika i ona proističe iz one izravne komunikacije sa stanovništvom, sa žiteljima. Ta snaga se svakodnevno kontinuirano pomalo derogira od strane viših razina i postoji stvarno interes lokalnih samouprava da ostanu nekako objedinjene i da traže stalno nove načine da budu što jači. Analizirane su tri aktualne teme. Prva je donošenje novih propisa o raspodjeli pripadnosti javnih prihoda Federacije BiH i sudjelovanje predstavnika Saveza općina i gradova u radnoj skupini za izradu metodologije novih propisa. Sama radna grupa ima za cilj da izradi dakle novu metodologiju pripadnosti raspodjele prihoda, javnih prihoda u Federaciji BiH na principima pravičnosti, ravnomjernosti i transparentnosti same metodologije koja će biti poslije ugrađena u zakon koji je planiran da bude donesen usvojen do kraja 2022. godine. Kad je u pitanju lokalni nivo, mi u okviru Saveza imamo zaista jedinstvene stavove da postoji prenošenje nadležnosti bez sredstava, što je u protivnosti sa Evropskom poveljom o lokalnoj samoupravi. Ono drugo o čemu je ovdje bilo govora i što mi već godinama ponavljamo jeste vraćanje vanjskog duga federacije od strane svih nivoa vlasti pa i lokalnog, mada lokalni nivo nije korisnik tih sredstava. Veliko zanimanje pokazalo se i prema ideji osnivanja revolving fonda u suradnji sa Razvojnom bankom, što bi svim općinama omogućilo lakši pristup pri apliciranju na IPA i druge fondove Europske unije. Finansiranje znači učešća općina putem kreditnog zaduženja, tamo u dijelu znači gdje općine nisu mogu osigurati ta financijska sredstva iz svojih budžeta. Jako dobra stvar znači za budućnost jer je činjenica da ćemo se sve više morati oslanjati na sredstva Europske unije. Raspravljalo se i o zakonu o računovodstvu i reviziji koji općinama nametnuo novu obvezu. Zaključci s ovog savjetodavnog tijela sa skupa financijskih stručnjaka iz jedinica lokalne samouprave bit će prezentirani na sjednici predsjedništva Saveza općina i gradova Federacije BiH koja bi se 24. veljače trebala održati u Kiseljaku. U Mostarskoj gradskoj vijećnici održana je javna rasprava o studiji utjecaja na okoliš za projekt izgradnje dionice autoceste Mostar-Sjever, Mostar-Jug. Mještani kažu kako ih muče brojne nelogičnosti i problemi oko izgradnje. Javnu raspravu pratila je kolegica Ana Lukač. Brojna pitanja muči stanovnike okolnih mostarskih naselja kad je u pitanju izgradnja dionice autoceste na koridoru 5C Mostar-Sjever, Mostar-Jug duge 14,3 km. Rađene su studije sa jako puno različitih trasa. Ova trasa je dobila jednu od najgorih ocjena. Odjednom preko noći ova trasa postaje najinteresantnija trasa. Naravno, kao što je i sam gospodin Terzić jednom prilikom javno rekao da je interes politički. Znači, mi smo mišljenja da ni jedna politika, pogotovo ne nacionalne politike, nemaju pravo da kroje zdravlje naših ljudi i budućnost naše djece. Prilikom izgradnje toga puta, odnosno te trase puta koja prolazi kroz područje Gornjih Vrapčića, imat ćemo jedan veliki problem, a radi se o buki, radi se o prašini, radi se o višku materijala, gdje taj materijal treba da se deponije i šta uraditi sa tom deponijom, na koji način osigurati bezbjednost i zdravlje toga stanovništva. U našoj blizini pravi se vjetropark, sama cesta, pravi se kamenolomi, pravi se solarne elektrane, autoput, uborak, znači pet i više problema. A gradska uprava i gradske vlasti i federalne vlasti neće da nam pomognu, sve guraju u naše mjesto i samim tim doveše do iseljenja mještana Kuti i Vrapčića. Kako bi dali odgovore na ova pitanja, Federalno ministarstvo okoliša i turizma u suradnji s investitorom javnog poduzeća autoceste Federacije BiH organiziralo je javnu raspravu o studiji utjecaja na okoliš. I nakon ove održane rasprave još u roku od 15 dana, čak smo i tolerantni dok to dođe poštom, mogu da daju svoje primjedbe, sugestije, tu mora biti sve obrađeno i dati odgovori po tim pitanjima. U Federalno ministarstvo okoliša i turizma mi nemamo ništa sa trasom, mi dobijamo
tu dionicu njeni uticaj. Neko drugi je zadužen za trasu, vi znate ko i kako je to išlo. Za kompletnu trasu, ne samo za ovu dionicu. Iz autocesta Federacije BiH danas se na javnoj raspravi nisu htjeli obraćati medijima. Kako bi se pravovremeno pomoglo poljoprivrednicima, nužno je donošenje usklađenih novčanih potpora. Zaključeno je nakon sastanka federalnog ministra poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva sa županijskim ministrima poljoprivrede. Ministri su iznijeli zajednički stav da je zbog vremenski ograničenih rokova, posebno u pogledu proljetne sjetve, nužno što prije usvojiti federalni proračun. Ukupna podrška sa svih nivoa vlasti u ovoj godini preći će 156 milijuna konvertibilnih maraka. Pored toga što je visina podrške pohvalna za svakog poljoprivrednog proizvođača, bitnija možda je stvar kada može očekivati podršku i u kolikom iznosu. I s tim u vezi pokušat ćemo maksimalno harmonizirati i uskladiti mjere podrške i na sljedećem sastanku definisati rokove kada i u kojem vremenskom periodu ćemo isplatiti sredstva poljoprivrednicima. Zeničko-dobojski kanton je u prošlu godinu ušao sa budžetom za podsticaj od 3 milijuna konvertibilnih maraka. Pozitivna kretanja i pozitivna, kažem, prihodovna strana budžeta je dovela do toga da smo izvršili rebalans budžeta na više. Od toga je pripao dodatni 500.000 konvertibilnih maraka poljoprivredi. Realizovali smo taj budžet za podsticaj u iznosu od 100%. Da nije bilo ovih neželjenih makroekonomskih kretanja, mogli smo godinu proglasiti uspješno, međutim, enormna poskupljenja, suša u nekim predjelima i grad, u nekim dijelom gdje su naši poljoprivrednici bili dosta oštećeni, doveli do sami poljoprivrednik koji je nezavidan položaj. Moramo prema našim poljoprivrednim proizvođačima u što kraćem roku poslati poruku što oni mogu očekivati u narednih mjeseci po dana prije proljetne sjetve. To je nešto što će našim poljoprivrednim proizvođačima, a poglavito nama u Županiji Posavskoj, je to bitno zato što smo mi žitnica Federacije BiH u kojoj se odvija skoro četvrtina cjelokupne proizvodnje u Federaciji. Poljoprivrednicima je bitna garancija da ćemo mi sa županijske i federalne razine ostvariti ona obećanja koja riješimo prema poljoprivrednim proizvođačima i bitno je da oni mogu očekivati do početka proljetne sjetve sredstva sa federalne i županijske razine isplaćena. U sportskoj dvorani školskog centra Fra Martina Nedića u Orašju održana je akcija dobrovoljnog darivanja krvi pod sloganom "U tjednu ljubavi darujte krv". Organizatori su Mladi Crvenoga križa općine Orašje u suradnji sa Zavodom za transfuzijsku medicinu Federacije BiH. Odaziv na akciju dobrovoljnog darivanja krvi bio je izuzetno dobar, a provedena je uz poštivanje aktualnih epidemioloških mjera i uz pomoć volontera te medicinskog osoblja. Krenuli smo zato što su zalihe krvi sve manje, potrebe su nam sve veće i dalje mi imamo svugdje u svijetu, jel, pa tako i kod nas, sve veći broj onkoloških bolesnika, ali također i nekih ozljeda, zbog čega su potrebe za krvlju zapravo svakodnevne. Drago mi je da vidim ovaj broj mladih, što pokazuje da smo i dalje veoma humana nacija. To je jedan humani čin kojim samim naše malo nekom znači puno i možemo spasiti 3 života, pa smatramo da bi svi trebalo doći i učiniti jedan human gest. Na poziv Crvenog križa općine Orašje akciji se priključio i Zavod za transfuzijsku medicinu Federacije Bosne i Hercegovine, a sudjelovao je veliki broj maturanata obje oraške srednje škole, od kojih su mnogi po prvi put darivali krv. To tako nekako i počinje, znači budući za darivanje krvi osoba treba biti punoljetna, tako da i samo darivanje počinje u nekom četvrtom srednje sa 18 godina. Tu se prvi put davaoci susreće sa samim procesom darivanja i nekako ipak počinje se razvijati svijest o značaju dobrovoljnog darivanja. I tako nastavlja, bez obzira da li se radi o muškim ili ženskim darivaocima, kroz cijeli život darovati periodično krv. Moja profesorica Edina Pačuković, ona nas je motivirala da danas dođemo, da ovdje prisustvujemo, jer zalihe su zapravo sad u BiH dosta potrebne i sve, tako da nadam se da makar moja krv može pomoći ako ništa. Uz srednjoškolce najdragocijeniju tekućinu darivali su i ostali zainteresirani građani. Danas će biti 110 puta, a idući mjesec će vam biti 40 godina kad sam prvi puta dao, isto tako u Sarajevu kad sam bio srednjoškolac, kao maturant išli smo prvi puta dati krv. Tamani idući mjesec prije 40 godina. Ako možemo nešto učiniti dobro za druge, zašto da ne? To nama ne znači ništa, to je par minuta, odvojimo vremena, ako možemo, što da ne? Ovo je samo jedan vid pomaganja koji možemo svako od nas može napraviti.
Nakon uspješno održane prve akcije darivanja krvi otvorenog tipa u Orašju, Crveni križ i Federalni zavod za transfuzijsku medicinu nadaju se suradnji i u budućnosti. Sinoć je u Kulturnom centru u Ljubuškom upriličen koncert pod nazivom Posvećeno mome gradu. Održao se povodom svečanog obilježavanja Dana grada, a predstavili su se učenici glazbene škole. Već tradicionalno glazbena škola u Ljubuškom povodom obilježavanja Dana grada održava koncert, a sam naziv Posvećen mome gradu govori o tome da je ovo jedna vrsta poklona za Ljubuški i mnogobrojnu publiku u Kulturnom centru. Zato smo i nazvali taj koncert Posvećen mome gradu, jer mi tijekom godine održavamo ne mali broj koncerata, tematskih, pa čak i onako rock, zabavne glazbe, jazz koncerata, klasične glazbe, pred natjecanja djece, ali evo ovo je prigoda da jedan koncert baš posvetimo Ljubušankama, Ljubušacima i jako nam je drago evo da je grad ustupio tu jednu večer glazbenoj školi da i mi upotpunimo taj program, da pokažemo evo šta radimo tijekom cijele godine. Gledatelji su mogli uživati u solo točkama, duo, trio izvedbama, pa sve do zbora i orkestra. Uglavnom umjetnička glazba prilagođena uzrastu djece. Širok opus prilagođen naravno uzrastu djece i predmetu koji pohađaju. Vidjet ćemo različite instrumente, tako da će biti od instrumentalnih skladbi do vokalno-instrumentalnih i tako dalje. Manje više popularnih skladatelja umjetničke glazbe. Iako je Ljubuški grad rukometa, glazbena škola okuplja čak 177 djece. Srednja glazbena škola osnovana je prije 3 godine, a glazbenik iz Mostara Marko Jakovljević već 10 godina radi u Ljubuškom u glazbenoj školi i oduševljen je talentom i radom. Pa mislim da je u Ljubuškom, ovako kao čovjek koji rečemo sa strane, a opet recimo da i živim u Ljubuškom dijelu, mogu reći da Ljubuški stvarno ima talenta ne samo na području glazbe, nego i na raznim drugim područjima, ako uzmemo pored glazbe i sport i svašta nešto drugo, možemo vidjeti da je stvarno jedno plodno područje. Imamo klavir, violinu, flautu, trubu, harmoniku, gitaru, klarinet. Dakle, od osnovne do prvog osnovnog do četvrtog srednje sa instrumentalnim i teoretskim smjerovima. Tako da, evo, možemo se pohvaliti da smo upisali neke učenike na akademije, na glazbene akademije. Prošle godine nam jedan učenik upisao glazbenu akademiju u Zagrebu. Prepun kulturni centar u Ljubuškom dovoljno govori o zanimanju građana za ovaj koncert, a publika je uživala u svakoj izvedbi i to znala nagraditi velikim pljeskom. U prostorijama Nogometnog saveza u Sarajevu održan je ždrijeb parova četvrtfinala Nogometnog kupa BiH. Sastaju se Velež Široki Brijeg, Sarajevo Sloboda, Zvijezda Igman i Tuzla City Borac. Prve utakmice na rasporedu su 2. ožujka, a uzvrati 2 tjedna kasnije. I toliko u Dnevniku, ostanite uz naš program. Slijedi emisija Izdvojeno. Ugodan ostatak večeri uz televiziju Herceg Bosne.